Lijep pozdrav. A u ovom videu trebamo pojednostaviti ovaj izraz. Pazimo, imamo 72 na minus 1 trećinu. Dakle, u obliku potencija kroz 0,25 na minus 3 polovine, opet potencija, puta treći korijen iz 81, oblik korijena. Nije baš zgodno imati i potencije i korijene u istom zadatku, pa se moramo odlučiti na koji način ćemo mi ovo izračunati. Pa ovako, ajmo mi to probati pomoću korijena. Ovako. U brojniku je monom, u nazivniku monom. Prvo, prije ovih korijena bi se možda riješio ovih minusa. Da. 72 na jednu trećinu je kao 1 kroz 72 na jednu trećinu. Međutim, kako ovo sve skupa jedan član, ja odmah mogu 72 na jednu trećinu pisati u nazivnik. 0,25 na minus 3 polovine, ako se želim riješiti minusa, bit će 1 kroz 0,25 na 3 polovine, ali sve skupa je jedan član, pa ga mogu jednostavno odmah zapisati gore u brojnik. Puta treći korijen iz 81. I sad ide ono što sam rekao, idemo uvijek sa korijenima. Osim toga, decimalni brojevi baš nisu poželjni. 0,25 je 25 kroz 100. Kad skratimo sa 25 brojnik i nazivnik, dobijemo 1/4. Dakle, 1/4 na treću, iako sam rekao da ću s korijenima, onda ovaj 2 iz nazivnika eksponenta znači drugi korijen ili jednostavno ostavim se ovom korijenu. 72 na jednu trećinu, to je treći korijen iz 72 puta, a ovdje imam treći korijen iz 81. E sad ovako. Bilo bi dobro, sve ove brojke, 81, 72, 1/4, prikazivati kao potencije s bazom što je manje moguće, 2, 3, 5 itd. Pa ovako, imam korijen iz 1/4, to je kao 1 kroz 2 na drugu, pa sve na treću. I odmah da kažem, ovi se zadaci mogu drugačije rješavati. Možemo sve prebaciti u oblik sa potencijama. Da. Treći korijen iz 72. 72 je 2 puta 36. A 36 je 6 puta 6, što je 2 puta 3, 2 puta 3, ja? Znači, sve ovo pomnoženo je 72, znači ima 2 puta 2 puta 2, dakle 2 na treću, puta 3 puta 3 je 3 na kvadrat. Put treći korijen iz 81, treći korijen, 81 je 3 puta 3 puta 3 puta 3, 3 na četvrtu, uvjerite se sami. Pogledajmo naziv. Možemo krenuti od naziva. Treći korijen iz nekog izraza puta treći korijen iz nekog izraza možemo sve staviti na treći korijen iz tog umnoška. 2 na treću puta 3 na drugu puta 3 na četvrtu. Što ćemo ovdje gore? Ovako. Pa možemo opet na razne načine. 1 kroz 2 na drugu to je kao 2 na minus drugu pa na treću i sad korijen. Korijen i kvadrat mogu kratiti, gore sam dobio 2 na minus treću. Da vidimo što ovdje imamo. Treći korijen iz 2 na treću. Budući da je pod korijenom sve se množi, i svakog dijela od ova 3 mogu posebno vaditi korijen. Korijen i treći korijen iz 2 na treću je 2. A pazite, ovo ćemo pomnožiti. 3 na kvadrat puta 3 na četvrtu je 3 na šestu. I sad, eksponent 6 i treći korijen mogu kratiti u svojoj glavi. Ako hoćemo, ajmo mi to zapisati još postupno. Treći korijen iz 3 na šestu. I sad kratimo. 6 i 3 sa 3. Ovdje je 2 i ovdje se gubi korijen. Što smo dobili? 2 na minus treću, ako se želimo osloboditi minusa, to će biti 1 kroz 2 na treću. Odmah taj 2 na treću pošaljemo nazivnik puta 2 i ovo je puta 3 na drugu. U brojniku ostane 1. I to je to. 2 na treću puta 2 na prvu je 2 na četvrtu puta 3 na drugu. Ovo čak možemo i izračunati, nije ovo toliko veliki broj. 2 na četvrtu 4, 8, 16 puta 9, 144 u nazivniku. Dakle, 1 kroz 144. To je to. A
A u sljedećem videu već radimo uvod za sljedeću lekciju, a to je graf i svojstva eksponencijalne funkcije. Trebamo odrediti u kakvom su odnosu m i n u ova tri slučaja. Hvala što ste gledali ovaj video.